Šuma Striborova Zašao neki momak u šumu Striborovu, a nije znao da je ono šuma začarana i da se u njoj svakojaka čuda zbivaju. Zbivala se u njoj čuda dobra, ali i naopaka. Svakome po zasluzi. Morala je pak ta šuma ostati začarana, dokle god u nju ne stupi onaj kojemu je milija njegova nevolja, nego sva sreća ovoga svijeta. Nas je kao dakle onaj momak drva i sjeo na panj da počine, jer bijaše lijep zimski dan. Ali iz panja iziđe pred njega zmija i stade se umiljati oko njega. Ono pak ne bijaše prava zmija, nego bijaše ljudska duša. Radi grijeha i zlobe ukleta, a mogao je osloboditi samo onaj koji bi se s njom vjenčao. Bljeskala se zmija kao srebro na suncu i gledala momku upravo u oči. Lijepe ligujice, Bože moj! gotovo da bih je i kući ponio, odgovori momak od šale. Evo budala ste glave koja će me osloboditi na svoju nesreću. Pomisli griješna duša u guji, požuri se i pretvori se odmah od guje u ljepotu djevojku, te stade pred momka. Rukavci joj bijeli i vezeni kao krila lepirova, a sitne nožice kao u banice. Ali kako bi še zlobno pomislila, onako joj ostade u ustima gujin jezik. Evo me, vodi me kući i vjenčaj se sa mnom, reče guja djevojka momku. Sad da je ono bio siguran i dosjetljiv momak, pak da brže mahnu ušicom od sjekire na nju i da je viknu, nisam baš ja mislio da se sa šumskim čudom vjenča. Postala bi djevojka opet gujom, utekla bi u panji i nikomu ništa. Ali ono je bio neki dobričina, plašljivi i stidljiv momčić, pa ga bilo stid da joj ne ispuni želje kad se već radi njega pretvorila. A baš mu se i svidjela, jer je bila ljepolika, a on neuputan nije mogao znati što joj je ostalo u ustima. Uze on djevojku za ruku i povede je kući. A živio je taj momak sa svojom starom majkom i pazio majku kao ikonu. Evo majko, snahe, reče momak kad stigože on i djevojka kući. Hvala Bogu, sinko, odvrati majka i pogleda ljepotu djevojku. Ali je majka bila stara i mudra i odmah spozna što imade snaha u ustima. Ode snaha da se preobuče, a mati reče sinu, lijepu si mladu izabrao, samo pazi sine, nije li ono guja? Sin se malo ne skamenio od čuda. Otkud njegova mati znade da je ono bila guja? Razljuti se u srcu i pomisli, moja majka mora da je vještica. I odmah zamrzi na majku. Počelo njih troje živjeti zajedno, ali ono zlo i naopako. Snaha jezičljiva, nazlobna, proždrljiva i goropadna. Bila je tamo litica visoka do oblaka, a snaha zapovjedi jednog dana starici neka joj donese snijega sa vrha te elitice da se umije. Nema puta na onu visinu, reče starica. Uzmi kozu, neka te vodi. Kuda ona gore, tu da ti na glavce dolje, reče snaha. Tamo bio i sin, pa se nasmije ona te riječi samo da ugodi svojoj ženi. To se tako ražalilo majci da odmah pođe na liticu po snijeg, jer joj nije bilo žao života. Idući putem, htjela se pomoliti Bogu za pomoć, ali se predomisli govoreći. ha, Opazio bi Bog da mi sin ne valja. No, Bog joj ipak ostao na pomoći. I ona sretno donese s nas i snijega slitice ispod oblaka. Drugog dana zapovjedi snaha baki. Idi tamo na jezero, zamrznuto. Usred jezera ima rupa. Uhvati mi na rupi šarana za ručak. Aj, Provaliče će se led pode mnom. Propašću u jezero, odvrati baka. Radovaće se šaran, propadneš li s njime, reče snaha. I opet se sina nasmio, a baka se tako ražalostila da odmah ode na jezero. Puckata led pod bakom. Plače ona da joj se suze po licu mrznu. Ali još neće da se Bogu moli. Taj pred Bogom da joj je sin griješan. I bolje da poginem. Pomisli baka i ide po ledu. Ali još nije došlo vrijeme da baka umre. Zato preletje nad njom galeb, Noseći ribu. Omakne se riba galebu I padne upravo pred baku. Baka uze ribu I donese srećnost nasi. Trećeg dana Sjela baka uz ognjište i uze sinovu košulju da je okrpa. Kad to vidje snaha, poletje do nje, istrže joj košulju iz ruku i viknu, ostavi to, slijepice stara, nisu to tvoji poslovi. I ne dade majci da okrpa sinovu košulju. Sad se starici posve rastuži srce, te ona ode pred kuću. Sjedne na onoj ciči zimi na klupu i pomoli se Bogu. Bože moj, pomozi mi. U to vidi ona kako k njoj ide neko ubogo djevojče. Na njemu samo izderana rubina, a rane pomodrilo od studeni, jer joj se rukav iskinuo. Ali se sve jedna djevojče nasmijava, jer je umilne čudi. Pod pazuhom joj svežen triješća. — Hoćete li, bako, kupiti luči? — upita djevojče. — Nemam novaca, kčerce, nego ako hoćeš da ti okrpam taj rukavčić, — reče tužna baka, koja je još držala u rukama iglu i konac za sinovu košulju. Baka okrpa djevojčici rukav, a djevojka joj dade svežanj luči, zahvali joj milo i ode dalje radosna što joj rame ne zebe. Uveče reče snaha baki, mi ćemo poći u goste kumi, a ti da si ugrijala vode dok se vratim. Bila snaha proždrljiva i uvijek gledala gdje da se ugosti. Kada oni odoše, osta baka sama, pa uze onog triješća što joj ga prodalo djevojče i potpali oganj na ognjištu, a onda ode u komoru po drva. Dok je ona u komori tražila drva, Začuje kako v kuhinji nešto pucka, nešto kucka, kucka. Kdo kuc. je Božji? vpraša baka iz komore. Domači, domači, domači! Ozovu se iz kuhinje neki sitni glasovi, kot da žorgolje vrepci pod strehom. Dalo se baki na čudo. Što je ovo ovako u noći? I ona uđe u kuhinju. Kad ona tamo, ali ono se na ognjištu istom rasplamsale luči, a oko plamena zaigrali kolo domaći. Sve sami mužići odjedva po lakta. Na njima Kožu kapice i opančići, crveni kao plamenovi, kosa i bradas, sive kao pepeo, a oči žarke kao živi ugljen. Izlazi njih sve više i više iz plamena, svaka luč po jednog daje. Kako izlaze, tako se smiju i vrište, prebacuju se po ognjištu, cikču od veselja i hvataju se u kolo. Pa za igra kolo, po ognjištu, po pepelu, pod policu, na stolicu, po čupu, na klupu. Igraj, igraj, brzo, brže. Cikču, vrište, guraju se i krevelje. Sol prosuše, kvas proliše, brašno rastepoše. Sve od velike radosti. Vatra na ognjištu plamca i sjaji pucka i grije, a baka gleda i gleda. Nije joj žao ni soli, ni kvasca, nego se raduje veselju što joj ga Bog šalje na utjehu. Čini se baki da se pomladila, nasmije se kao grlica, poskući kao curica, hvata se u kolo sa domaćima, pa za igra, ali joj ipak ostalo još čemera u srcu, a to jaše tako teško, te kolo odmah stade. Božja bračo, reče onda baka domaćima, vi ste li vi meni znali pomoći? da ugledam jezik svoje snahe, pa da kažem momu sinu što sam na svoje oči vidjela. Možda se opameti. Baka stane pripovijedati domaćima sve kako je bilo. Domaći posjedali uokolo po rubu ognjišta, nožice ovjesili niz ognjište, nanizali se kao čičak do čička i slušaju baku. Pa sve klimaju glavama od čuda. Kako klimaju glavama onako im se žare crvene kapice? Misli u bitko ono sama vatra na ognjištu plaminja. Kad je baka svršila pripovjedanje, viknu jedan od domaćih po imenu Malik Tintilinić. Ja ću ti pomoći idem u sunčanu zemlju i donjeću ti svračih jaja. Podmetnuće mojih pod kokoš, pa kad se izlegu svračići, prebavit će se smaha, polakomit će se kao svaka šumska guja za svračićima i isprazit jezik. Svi domaći ciknuše od radosti što se Malik Tintilinić tako dobro dosjetio. Još oni najbolje vrište, ali ide snaha iz gostiju i nosi sebi kolač. Nasrne snaha ljutito na vrata da vidi tko to u kuhinji vrišti. Ali kad ona raskrili vrata, a ono top, prasne plamen. Skočišće domaći, topnuše svi u jedan mah nožicama o ognjište, ponesoše se nad plamen, poletješe pod krov, kvrcnuše daščice na krovu i nestade domaćih. Samo malik tintilinić ne uteče, nego se sakrije u pepelu. Kako je plamen iznenada prsnuo u vis, a vrata udarila o vratnicu. Onako se uplašila snaha i od straha sjela na zemlju kao vreća. Rastepe se kolač u rukama, raspadnu joj se kose i češljevi, bulji oči i viče od jeda. Što je ovo bilo nesreća stara? Vjetar podigao plamen kad si otvorila vrata, reče baka i mudro se drži. A što je ono u pepelu? Opeče je snaha, jer je iz pepela virila crvena peta opančića, malika Tintilinića. Ono je žeravica, odvraća baka. Ali snaha ne vjeruje, nego ustane onako raspetena i ide da vidi izbliže ga što je na ognjištu. Prikučila se licem do pepela ali se malik Tintilinić hitro baci nožicom i kvrcne petom snahu po nosu. Viče snaha kao da se u moru topi, sva je garava po licu, a Pepe ojoj posuo raščupane kose. Što je ovo, nesrećo stara? Piš ti snaha. A, poprskao te kesten iz žrvice odvraća baka, a malik Tintinić pepelu puca od smijeha. Kad je snaha otišla da se umije, pokaže baka maliku Tintiliniću gdje je u komori snaha nasadila kokoš da bude malih pilića za Božić. Još iste noći donese malik svraćih jaja i podmetne ih pod kokoš umjesto kokoši. Zapovjedila snaha baki da dobro pazi na kokoš, pa kad se izlegu pilići, neka joj javi. pozvaće će snaha čitavo selo da vidi kako ona ima pilića na božić, kad ih nitko nema. Došlo vrijeme, izlegli se svračići. Javi baka snasi da su pilići izašli, a snaha pozove selo. Došle kume i susjede, malo i veliko, a bio tamo i sin bakin. Snaha zapovjedi baki da donese gnjezdo u trijem. Donese baka gnjezdo, podigoše kokoš, a ono u gnjezdu nešto zakriješti i skočiše goli i spračići, pa skok, skok, skok po trijemu. Kad je snaha guja opazila, Ovako iznenada Svračiće prevari se. Polako mi se u njoj zmiji na čud. je snaha po trijemu za Svračićima i isplazi za njima svoj tanki i šiljasti jezik kao u šumi. Vrisnuše i prekrstiše se kume i susjede te poveduše svoju djecu kući jer upoznaše da je ono zaista šumska guja. Majka pak radosno pođe do sina govoreći, otpremije sine, otkud si je doveo. Sad si na svoje oči vidio koga u kući hraniš. I mati htjede da ogrli sina. Ali sin bio baš posve budalast čovjek, pa se još više usprkosio i suprot sela, i suprot majke, i suprot istih svojih očiju. Neće da sudi ženi guji, nego još vikne na majku. Otkud tebi svračići u to doba vještice stara? Nosi mi se iz kuće. E, sad je mati vidjela da pomoći nema. Zacvili kao ljuta godina i samo umoli da je bar ne tjera iz kuće dok je dan, da ne vidi selo kakvog je sina odhranila. Sin privoli da mati ostane do večera još u kući. Kad je došla večer, uze baka u torbu nešto kruha i nešto onih luči što joj ih je dalo u djevojće. A onda ode kukajući iz kuće sinove. Čim je mati prešla preko praga, utrne se vatra na ognjištu i pade raspelo sa stijene. Ostadoše sin i snaha u mračnoj izbi i sada sin osjeti kako je počinio veliku grijehotu na majci i pokaje se jako. Ali ne smije da ženi o tom govori, jer je plašljiv, nego joj kaže. Hajdemo za materom, da vidimo kako će poginuti od studeni. Skoči veselo zlorada snaha, nađe im kožuhe, obukoše se i odoše iz daleka za staricom. A baka žalosna ide po snijegu, u ponoći, preko polja, kad je došla na jedno veliko strnište, uhvati je takova student da nije mogla dalje. Zato izvadi iz torbe one luči, razgrne snijeg i potpali vatru da se malo ugrije. Jedva se luči rasplamsale, ali ono čudo. Eto, iz njih izlaze domaći, upravo kao da je na kućnom ognjištu. Iskakuju iz vatre sve uokolo u snijeg, a za njima iskre frcaju na sve strane u tamnu noć. Milo je baki, gotovo bi proplakala od milinja što je ne ostaviše samu na putu. A oni se kupe oko nje, smiju se i izvižde. Božja bračo, reče baka, nije meni do radosti. Nego mi hajde pomozite u nesreći pripovjedi baka domaćima kako se budalasti sin još više pozlobio na nju odkad se i on i selo uvjerili da je u snahe zaista gujin jezik iz me. a vi pomozite ako znate Malo šute domaći, malo tepu snijeg s opančića i ne znaju baki savjeta. Ali onda Malik Tintilinić reče. Hajdemo do Stribora, starješine našega. On svačemu savjeta znade. I odmah se malik popne na glogov grm zviznu u prste, a ono iz mraka preko strništa dokasa k njima jelen i dvanaest vjeverica. Posadiš baku na jelena, a domaći posjedaše na vjeverice i pođoše put šume Striborove. Jašu oni kroz noć. Na jelenu rogovi i paroščići, a na svakom paroščiću zvijezdica. Sjaji se jelen i kazuje put, a za njim juri dvanaest vjeverica, a u svake vjeverice dva oka kao dva draga kamena. Jure oni i žure, a za njima iz daleka trči snaha i sin, sve im nestaje sa tako stiguše do šume Striborove i ponese jelen baku kroz šumu. Spozna snaha sve u mraku da je ono šuma Striborova, gdje je ona već jednom radi grijeha ukleta bila, ali od velike zlobe ne može se ni sjetiti svojih novih grijeha, ni pobojati se za njih, nego se još više raduje govoreći, Propašće ne u kavaka u ovoj šumi sred tolikih čarolija i poletje još brže za jelenu. Donese dakle jelen baku pred Stribora. Stribor pak bijaše šumski starješina. Sjedio je sred šume u dubu tako velikom da je u njem bilo sedam zlatnih dvorova i osmo selo srebrnom ogradicom ograđeno. Pred najljepšim dvorom sjedi stribor na stolici u crvenoj kabanici. Pomozi baki, propala je od snahe guje, rekoše domaći striboru, kad mu se bijehu poklonili i oni i baka. Pripovjede oni sve kako je bilo. A snaha i sin došuljali se do duba, pa kroz crvotoč gledaju i slušaju što će biti. Kad su domaći svršili svoju pripovijest, reče Stribor baki. Ne boj se, starice. Ostavi snahu, neka živi u zlobi, dok je zloba ne dovede opet onamo otkuda se prerano oslobodila. A tebi ću lako pomoći. Gledaj tamo ono selo srebrom ograđeno. Pogleda baka, a ono njezino rodno selo u kojemu je mladovala, a u selu proštenje i veselje. Zvona zvone, gusle gude, zastave se viju, a pjesme podcikuju. Uniđi kroz ogradicu. Pljesni rukama i pomladit ćeš se odmah. ostačeš u selu svome da mladuješ i da se raduješ kao pred pedesetak godina, reče Stribor. Razveseli se baka kao nikada. Polet je odmah do ogradice. Uhvatila se već rukom za srebrna vratašca, ali se u to još nečega sjetila, pa upita Stribora. A što će biti od moga sina? Oh, ne budali, bako, odvrati Stribor. Otkud bi ti za svoga sina znala? On će ostati u ovom vremenu, a ti ćeš se vratiti u mladost svoju, ni znati nećeš za kakvog sina. Kad je baka ovo čula, zamisli se teško, a onda se polako vrati od ogradice, dođe natrag pred stribora, nakloni se duboko i reče. Hvala ti dobri gospodar u na svemu dobru što mi ga daješ ali ja volim ostati u svojoj nesreći a znati da imam sina nego li da mi dadeš sve blago i sve dobro ovoga svijeta a da moram zaboraviti sina kad je baka ovo izrekla strahovito jeknu cijela dubrava duše čari u šumi Striborovoj. Jer je baki bila draža njezina nevolja, nego sva sreća ovog svijeta. Zanjiše se čitava šuma, provali se zemlja, propade u zemlju ogromni dub sa dvorovima i sa selom srebrom ograđenim. Nestade Stribora i domaćih. Ciknu snaha iza duba, pretvori se u guju, Uteče u rupu, a majka i sin nađoše se nasred šume sami jedno uz drugo. Pade sin pred majku na koljena, ljubio je skute i rukave, a onda je podiže na svoje ruke i nosi kući kuda sretno do zore stigoše. Moli sin boga i majku da mu oproste. Bog mu oprosti, a majka mu nije ni zamjerila bila. Momak se poslije vjenčao s onim ubogim i milim djevojčetom što im bijaše dovela domaće u kuću. Još i sad sretno žive svi zajedno, pak im malik Tintilinić u zimnje večeri rado Na ohnište dochody.